kućne potrepštine, oprema za djecu, artikli za kućne ljubimce samo su dio asortimana. Na otvorenju je bio gradonačelnik grada Velike Gorice, Krešimir Ačkar, te Joško Pitešan, predstavnik Stop Shopa za Hrvatsku, kao i predstavnici za kupaca, te brojni gosti i kupci koje je povodom otvorenja dočekao niz pogodnosti i zabavnih aktivnosti za najmlađe. Ovaj dan za nas ima posebnu simboliku. 6. Stop Shop Retail Park u Hrvatskoj, u 6. najmnogoljudnijem gradu. Donijeli smo vam Stop Shop Retail Park preko 8500 kvadrata, maloprodajne površine, 12 brendova, kafe bar i 308 parkirnih mjesta. Nadam se da će svi stanovnici Velike Gorice i okolnih krajeva sad napokon moći pronaći sve na jednom mjestu, gdje će imati omjer cijene i kvalitete i pravo shopping iskustvo. Brend maloprodajnih parkova predstavlja jasnu alternativu prenatrpanim, često skupim trgovačkim centrima u gradu. Ovakav koncept privlači praktične lokalne dobavljače, a kupcima daje dovoljno vremena za uživanje u opuštenom iskustvu pristupačne kupovine, kao i u obavljanju drugih svakodnevnih aktivnosti. Uistinu sadržaj u našem gradu kakav još nismo imali. Iz tog razloga se zahvaljujem svim predstavnicima ove kompanije što su upravo odabrali naš grad za ovakvu investiciju i ono što je puno bitnije, sjećamo se svi ovoga dijela grada kako je izgledao dom za godinu dana, kako lijepo on danas ovdje izgleda, a po posjećenosti usudio bi se reći da je pun pogodak. Nadam se i dalje, gospodine Joško, da dobro i plodonosnoj suradnji za dobrobit svih naših sugrađana. 12 brendova, kafe bar, 308 parkirnih mjesta, Velikogoričanima omogućuje da sve mogu pronaći na jednom mjestu uz idealan omjer cijene i kvalitete. Za Goricu odlično. Jako lijepo, baš nam je drago. Da sad si vidim nešto kupili? A malo nešto sitno, to će biti dalje još više ako Bog da. Da, jako lijepo, da. Koliko će vam biti sad lakše da ne morate ići u Zagreb? Centri stvarno puno znači, imamo mi ovih drugih dućana, ali ovo ovdje u centru imamo svašta nešto i super. Pa super, super da je nešto tako došlo i u Veliku Goricu. Stvarno smo oduševljeni, u blizini živimo, ovo nam je stvarno preporod, pogotovo za dvoje djece, ko su tineđeri, ovo će im biti idealna destinacija redovno za posjetiti. Ne morate više ići u Zagreb za svakog. Nama roditeljima to jako puno znači, pa evo klinci se zabavljaju. Pa odlično je, mogu vam reći da ne moramo u Zagrebu ništa ići, tako da sad imamo sve u Gorici. Svečano otvorenje prigodno su uveličali i turopoljski banderijalci te folklorni ansambl Turopolje. Osim prilike za jednostavnu kupnju i ponude zabavnog sadržaja za djecu, ovaj maloprodajni park otvorit će brojna radna mjesta. Od prilike nekih stotinu radnih mjesta, svaki stop shop nosi svojim otvaranjem, pridonosi razvoj lokalne zajednice i mi smo jako sretni, evo što je danas Velika Gorica postala dio naše obitelji. U planu je otvaranje više od 20 dodatnih Stop Shop lokacija u Hrvatskoj, s ciljem donošenja pristupačne ponude prilagođene svim dobnim skupinama u manjim mjestima te otvaranja novih radnih mjesta za lokalno stanovništvo. Stop Shop Velika Gorica najveći je maloprodajni park ovog brenda u Hrvatskoj, a do kraja godine u planu je otvorenje još jednog parka, onog u Gospiću.